Za razliku od protekla dva dana, popunjene su danas bile klupe poslanika DPS-a kada je sa sat i po kašnjenja počela rasprava o njihovoj inicijativi njihovih koalicionih partnera za razrješenje predsjednika parlamenta. Ne možemo da pristanemo ne zbog nas, ne zbog ustavnog i političkog zdravlja države i društva, da budemo mimo svijeta. Da ovaj visoki dom bude vođen od strane već dokazanog pobornika politike apsolutnog oponiranja i odbijanja svega što znači demokratsku razvojnu ambiciju Crne Gore. Ne odričete se šefa kriminalne grupe gdje ćete na sebe, a smjenjujete Ranka. U istom danu u ove dvije aktivnosti, zaštitom šefa kriminalne grupe i napadom na Ranka, najbolje je sublimirana vaša politika. Na račun Ranka Krivokapića iz svakog poslaničkog kluba stigle su i pohvale i zamjerke. Uz konstataciju da njegovu smjenu traže oni koji su ga prije 4 godine izabrali, iz opozicije Krivokapiću najviše zamjeraju što je predugo bio uz DPS. Milo je svake godine bolji. Kraj citata. Pogađajte, poštovani građani, ko je ovo izjavio, a nije Beba Đaković. Gospodin Ranko Krivokapić, predsjednik Skupštine Crne Gore. Naš generalni stav je da mi niti smo gospodina Krivokapića postavili na to mjesto koje jeste, niti ćemo ga mi smjenjivati. Dozvolimo da sutra, šta god da se danas desi, imamo suštinski parlamentarni život. Inicijativu o razrješenju koja je u parlament stigla još krajem februara, ovako su danas komentarisali iz vladajuće koalicije. Ono što danas radi predsjednik parlamenta je identično situaciji kada bi jedan od igrača nosio dres čija je jedna polovina ima boje i oznake jednog tima, a druga polovina drugog. Zamjerajući DPS-u što je nakon uvodnih izlaganja napustio salu i nije učestvovao u raspravi o svojoj inicijativi, iz opozicije su zatražili i formalno pojašnjenje. Koja je većina potrebna za izglasavanje nepovjerenja ili povjerenja? Ako se ne budemo dogovorili, konačno riječ daće Ustavni sud, vidjet ćemo da li će Ustavni sud tu postupati po načelima pravne struke i nauke ili nekako drugčije, ja u to neću da ulazim. A praksa je do sada bila da se predsjednik parlamenta bira sa 41. Glasanje je tajno, a iz kluba samostalnih poslanika, kojih je ukupno 11, donijeli su, kažu, jedinstven stav. Svaki član našeg kluba, bilo da se radi o članu političke stranke ili nestranačkom poslaniku, donijeći odluku shodno svom političkom uvjerenju, a imajući u vidu opšte dobro što god to značilo. Inicijativu za razrješenje Krivokapića iz vladajuće koalicije potpisali su zbog toga što, kako su objasnili, njegova SDP nije glasala za povjerenje vladi početkom godine. Otišao svoju volju opoziciju, glasa su protiv vlade i čujemo samo napade da smo krivi za sve. Da smo isti i tako dalje. Nama je zajednička pouka da svi treba se mijenja. Ni tokom današnje rasprave u plenarnoj sali nije bilo poslanika pozitivne Crne Gore koji ne dolaze na ovu sjednicu otkako je počela prošlog ponedjeljka. Na kraju će se, osim o povjerenju predsjedniku parlamenta, glasati i o izmjenama u vladi i lex specialisu koji će omogućiti primjenu političkog sporazuma o stvaranju uslova za fer i slobodne izbore.